Ako mladoženja ne može skiniti svoj pogled s mladenke dok mu prilazi u vjenčanci, znajte da je istinski zaljubljen. Ovaj video su podijelili mladenci Tyson i Hailey, a na njemu je prikazan trenutak kada su ugledali jedno drugo u najljepšim izdanjima. Uzbuđenje, ljubav, leptirići u stomaku je ono što i vi kroz njihove reakcije možete osjetiti. Pogledajte ovaj predivan video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima, pa krenimo na video. I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a